U Puli je sinoć održana izvještajno izborna skupština Hrvatske stranke umirovljenika za Istarsku županiju, na kojoj je za predsjednika županijske organizacije izabran Enzo Crnobori iz Banjola. Crnobori je u protekla 4 mjeseca bio na funkciji povjerenika HSU-a za Istarsku županiju, radeći na ustroju novih organizacija Pule i Medulina. O planovima i ciljevima nakon što je izabran na novu funkciju, Crnobori kaže: definitivno, evo, imamo jedan novi zamah, jednu novu energiju. Često me ljudi pitaju što mislim o promjenama koje su se dogodile, dakle, i u Puli i u nekim gradovima općina. Uvijek kažem da je promjena uvijek dobro došla ako je ona na dobro. Međutim, ako je ona na loše, onda sigurno nije dobra. E sada, drugo pitanje je bilo što mislim o mladim ljudima. Dakle, opet ponavljam, i ja sam bio mlad i držim da mlad čovjek treba, da on ima ideju, znanje i energiju, međutim, iskustvo, ono, znači, to nema. E, to znači bez te treće životne dobi neće moći. Dodaje kako će raditi na tomu da se umirovljenici više poštuju i da ih se ne smatra nekakvim žetončićima. Crnobori ističe da će naglasak u radu županijske organizacije biti na gospodarstvu i to na području cijele Istre. To je vrlo važno, jer ja uvijek kažem, ako ne budemo imali dobro razvijeno gospodarstvo, nećemo imati ni za mirovine. Isto tako ćemo se baviti turizmom, to je grana koja mene jako zanima, puno sam godina u njoj, dakle, pričamo o održivom turizmu, dakle, o zelenom turizmu, znači o energetski učinkovitim i panelima i tako dalje, sve što treba, jel da sad, ono što ajmo reći, dakle, postoje i sredstva Europske unije, znači i što se tiče digitalije i zelenoga. Ono što nas zanima jako, a trebalo bi zanimati područje čitave Istre, pogotovo nas južne, to je Kaštijun, znači Kaštijun koji je jako velik problem, znači veliki, ajmo reći, ekološki problem, i s tim se treba jako dobro pozabaviti, znači i gradska i županijska i državna vlast. Također najavio je da će surađivati sa svim političkim strankama na poluotoku i raditi na podizanju političke kulture. I ono što ću se usuditi ovim putem reći je, znači, da se bez nas više neće moći obnašati vlast niti u Puli, niti u Medulinu, niti u Župani, niti u ostalim gradovima i općinama. Evo, ja sam si onako, ajmo reći, zada dosta visoku tu letvicu sam podiga, ali mislim da sa ljudima kako razgovaram i s ekipom kojom sam se okružio, dakle, vidjeli se, danas su izabrani i 2 nova do predsjednika, znači gospođa Danijela Žgomba, znači poznati veterinar, i gospodin Maulo Ukušić, znači i poduzetnik i čovjek koji je prošao nekako ratno iskustvo za vrijeme rata i tako dalje. Mislim da imamo jedan kompletnu dobru priču. Koristim priliku da čestitam njemu, da čestitam svim novo izabranim danas na njihovim funkcijama, i ja sam uvjeren da će Hrvatska stranka umirovljenika u Istarskoj županiji raditi vrlo dobro. Svi ljudi koji su izabrani danas na funkcije su zaista, ja bih rekao, odgovorni ljudi, zreli ljudi, ljudi koji znaju što hoće, ciljeve smo im postavili jasne, oni su spremni odraditi sve na dobrobit svih umirovljenika Istarske županije, ali i šire. Za dopredsjednike županijske organizacije HSU-a izabrani su pulski poduzetnik Mauro Ukušić i doktorica veterine Danijela Žgomba iz Banjola, koja je nedavno izabrana i za predsjednicu Medulinskog ogranka stranke. Vidjela sam da jednostavno imam dosta slobodnog vremena, imam dosta znanja, volje i energije koje mu mogu doprinijeti boljem stanju umirovljenika u ovom slučaju, jer sam sad u toj funkciji, u svojoj zajednici, a i šire. Moj plan je da sazivam skupove naših članova otprilike jedanput mjesečno. Prvi korak je da napravimo jedan kvalitetan zajednički plan kojim ćemo nastupiti prema općini Medulin. Inače, Hrvatska stranka umirovljenika na području Istre ima uz županijsku organizaciju i još 11 gradskih i općinskih organizacija, a u mnogim gradskim i općinskim vijećima imaju svoje predstavnike.